se jako dobro proveli na konceptu leta 3, gdje sam ja prezentirala sve riječke skečke. Jako sam sretna što sam to odradila u Pulu. Znači, bila je velika odgovornost, ali sam osvjetlala obraz svim riječkima. I drago mi što ste večeras tu sa nama da podijelite ovaj naš trenutak riječke radosti. Mi volimo da se radujemo, mi smo nam veseli grad. Samo kad nam daju priliku da budemo veseli. Jedan lijepi, veliki pozdrav za svu publiku koji sluša i gleda muzik. Čupaj, pička!